Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Bijela kronika. Moje ime je Ivo Krišić, ja sam urednik i voditelj ove emisije. Kao što priliči, uvijek u našu emisiju dolaze posebni gosti, posebni ljudi, ljudi koji su zadužili ovo društvo. Pa tako mi je danas čast pozdraviti doktora Brunu Škurlu. Dobar dan, dobrodošao u emisiju. Dobar dan, Bruno. hvala na pozivu. Evo, znamo se nekoliko desetljeća. Pa možeš li našim gledateljima kratko ispričati o sebi? Doktor si, sudjelovao si u Domovinskom ratu od prvog dana do zadnjeg dana rata, spašavao si mnogo vojnika, poslije toga si ostao liječnik i svake godine te proglašavaju najdoktorom. Ja, tu sam malo zacrvenim, to ne znam na koji način se to bira, ali uvijek je ljepše kad te se tako spominje nego kad si gledaš ime ne daj Bože u crnoj kronici. Ja sam Bruno Škurla, rođen sam sada već podosta davne 65. godine. Rođen sam u Travniku kojega ne pamtim, moje prvo djetinjstvo je bilo u Malom Lošinju iz kojega smo 71. morali bježati, što znači da je tata cijelo vrijeme bio pod nekakvom prismotrom u zatvorima. Evo, mama mi je pričala, s toga naravno ne sjećam, da je za vrijeme trudnoće sa mnom tata proveo 6-7 mjeseci u zatvoru. Udbaši su mamu tjerali pobaciti me, na svu sreću nisu to uspjeli, pa pobjegli smo iz Travnika, došli u Mali Lošinj, tate je tamo postao predsjednik skupštine, pa je došlo 71. pa smo i od tamo morali pobjeći i tako se nekako dovukli do Zagreba. Diplomirao, znači normalan tijek školovanja, diplomirao 89. godine. Nažalost, tata je 88. umro, država je već bila polako u rasulu, ekonomski je to vrlo loše izgledalo. Mama je ostala, sa mamom smo ostali, brat i ja, na jednoj plaći, trebalo nas odškolovati do kraja. Brat je danas pravnik, uspješan, studirao je pravo. Nekako smo to uspjeli dovesti do kraja. Došla je 90. godina, ja sam završio pripravnički staž i nakon toga je trebalo 91. početi negdje raditi. U to vrijeme zapravo kad pogledamo rat već počeo, možda ga u Zagrebu nismo toliko doživljavali nego više kao vijesti koje se slušao u 3 sata. U to vrijeme sam više bio zabrinut za sebe kako ću sa poslom, zapošljavanje je vrlo teško išlo. Početkom 90. sam se zaposlio u ordinaciji doktora Milata gdje sam radio privatne kućne posjete i kratko nakon osnivanja druge gardijske brigade u svibnju 91. osnovala se 3. bojna u Dugoj Resi. Iako sam već predao zahtjev za profesionalno radno mjesto u ZNG-u koji je bio tada još u sklopu MUP-a za radno mjesto ili u Osijeku ili u Splitu, ali se otvorilo mjesto u Dugoj Resi. Ono mi nekako zgodno izgledalo zato što je bila blizu Zagrebu. I tako sam pristupio 3. bojni tada druge A brigade 21. lipnja 1991. Sve tvoje kolege, suborci te cijene i govore da si bio više vojnik nego doktor, uz naravno doktor kao doktor, da si imao vojničko srce. To je nešto što razviješ. Trebala nastati situacija da bi vidio u što ćeš se pretvoriti. Ja ne mogu reći da sam došao sad iz nekakvog liječničkog milja, da sam došao iz nekakve duboke prakse. Ja sam se osjećao isti kao i ti dečki. Jednako smo zadužili odoru, oružje. Bili smo izloženi zapravo jednakom iščekivanju, neću reći strahu. Zapravo straha nekakvog velikog nije bilo. Ja se sjećam u Dugoj Resi koja je bila okružena brojnim JNA instalacijama. Naokolo u jednom navratu smo iščekivali napad na đački dom u Dugoj Resi u kojem smo bili smješteni. Ja se sjećam na kraju akcije nije bilo nikakve. Četnici Srbi JNA nas tada nije još napala, ali smo se rasporedili po Dugoj Resi naoružani sa svime što smo imali. Straha nije bilo. Ja se jedno sjećam kako su mi se usta osušila od tog iščekivanja i nervoze. Ono što si mogu reći za sve poslije što se dešavalo tijekom rata, da sam uvijek mogao steći tu kontrolu, kontrolirati svoje postupke. Strah je došao, nervoza, otpuštanja, adrenalina, recimo nakon ranjavanja, nakon izvlačenja ranjenika ili tijekom akcije, to je bilo uvijek sve pod apsolutnom kontrolom. U javnosti je svima nama poznato, 2 puta si ranjavan, jednom u Topuskom, jednom u Bosanskoj Posavini. Kako je to bilo? Topusko je moj prvi teren. U neku ruku ti on dođe skoro kao prvo dijete, iako svaki teren je bio specifičan. Uvijek za nečim žališ što nisi napravio
plačeš za nekim ljudima, na neke stvari si ponosan. Topolsko moj prvi teren, tamo smo proveli praktički cijelo ljeto. Znači, već nakon 10-ak dana što smo osnovne obuke koje smo imali u Dugoj Resi, krenuli smo prvo u Bučicu. Bučica je mjesto sa desne strane Kupe preko puta Pokupskog i tamo smo nekoliko dana čekali zapovjedi. Već tada smo osjetili kretanja četnika sa druge strane koji su nam prvo isključili vodu, struju, preleti helikoptera. Tada je već počeo napad na policijsku stanicu u Glini, to smo već jasno čuli i nakon nekoliko dana smo dobili zapovjed za hodnju prema Glini, njima u ispomoć. I te noći kada smo bili u toj velikoj hodnji i kretanju sa vozilima koje smo imali, dobili smo promjenu zapovjedi i morali smo skrenuti u Topusko jer je Topuskom prijetila opasnost zauzimanja od strane četnika iz smjera Vojnića i Petrove gore. Ta noć je recimo bila dosta jezovita jer smo išli po mrklom mraku. Ja u Topuskom životu prije toga nisam bio, iskreno rečeno sram je priznat, nisam bio siguran je li Topusku u Hrvatskoj ili u Bosni u tom trenutku. Kretali smo se po nekakvim šumskim vododerinama. Domaći dečki su nas vodili pa je bilo sigurno, ali izuzetno neugodna situacija u mrklom mraku, bez ikakvih svjetala u tim vododerinama, znači gdje te doslovno netko mogao sa kamenom zatoči. Sjećam se trenutka kad smo ušli u Topusko, koji meni u tom trenutku u tom mraku negdje oko 2 ujutro izgledao kao velegrad. Došli smo do policijske stanice, ni psa ni mačke nije bilo na cesti. U tom trenutku iz svih kamiona koje smo imali počeli smo iskakati i čuli se samo udarci čizama u asfalt, po koji udarac, ne znam, rapa, noža, puške. I u tom trenutku nismo znali da li su Srbi već ušli, nisu ušli, svi smo onako repetirali puške. I dragi Bog nas je sačuvao da nitko nije opalio metka, jer sa druge strane zida policijske stanice su bili naši policajci koji su mislili da su došli četnici. Dakle, jedan metak da se opalio iz bilo kojeg smjera, to bi došlo do opće pucnjeve i među sobom bi se potukli. Na svu sreću to je dobro završilo, brzo smo se rasporedili po centru Topuskog. Domaći Srbi su ispekli janjce i odojke četnicima. Ajde, mi smo ih pojeli, dobro nam je došlo. Iduće jutro smo onda zauzeli šire položaje oko Topuskog. To je veliki položaj, znači kada gledaš u kilometrima, to je zapravo vrlo teško, izduljen jedan, a opet uzak položaj, gdje smo se jako mučili i sa dostavom oružja i hrane, raspoređivanjem ljudi i naprosto raspoređivanju tim šumama, poljima, cestama koje je trebalo pokriti jer smo napade imali iz svih smjerova. Sad kako su tijekom srpnja još smo se upoznavali i sa neprijateljem, mi smo se međusobno upoznavali, bilo je puno postrojbi. Tamo je bilo znači raznih postrojbi MUP-a, specijalaca, postrojbi HOS-a, mi smo bili iz garde, domaći ljudi su, to je trebalo sve nekako uvezati. Tu naravno da smo bili, jedanput bili izloženi strašnim i logističkim problemima. Dobro je bilo to što smo ušli u Topusko koje je praktički do prekjučer živjelo normalno, tako da je bilo i puno stvari koje si mogao od hrane, vode, pića, zamjene, banalnih stvari od čarapa, donjeg rublja. Kažem, sve do opskrbe vodom i hranom. Neko vrijeme je to funkcioniralo, sa oružjem je već bila lošija situacija. Kad smo išli u smjene, mi smo doslovno u Gređanima ili na Viduševcu mijenjali oružje jedan drugom, s time da oružje većinom da su bile Frankijeve lovačke sačmarice, tako da o toj količini oružja, o takvom oružju nemam što pričati, kako se braniti. Onda smo naučili na malo teži način da ne možeš ti sad stati iza drva, iza neke grane, napraviti nekakav šatorić i čekati napad minobacačima jer će te to odnijeti. Recimo na položajima, mi smo ga zvali Dva jelena jer to je na ulasku u Topuskom bio restoran, danas ga više nema, pa smo taj položaj prozvali Dva jelena, to je jedna gusta hrastova šuma koja izgleda ne po derevu. Međutim, nemamo kako je ta šuma bila gusta nama, tako je bila i četnicima i nas, nažalost, nije bilo dovoljno da bi pokrili cijelu šumu prema glavnoj cesti Glina-Karlovac, tako da su i Srbi sa svojim diverzantima nama tamo ulazili i vrlo brzo smo naučili kako je dobar rov, stojeći rov, osnovno od čega, kako ćeš preživjeti. Jedna od banalnih stvari koje smo bili izloženi u toj teškoj, vlažnoj, gustoj šumi su bili komarci.
tih prvih 10-ak dana zapravo liječničkog posla je bilo standardno. Znači, vodio sam računa o tome, dečki koji imaju žgaravice, kiseline, koji su se ozljeđivali, imali smo slučajeva samoranjavanja, nepažljivog rukovanja oružjem, ali to je nešto što sam mogao sam riješiti uz pomoć kolega koji su inače radili u Domu zdravlja Topusko. Vatreno krštenje smo imali 15. srpnja, kada je naš borbeni oklopnjak, još uvijek nejasno pod kojim okolnostima, krenuo u smjeru Perne, u smjeru Petrove gore. Borbeni oklopnjak je na cesti dočekan u zasjedu. Sva sreća pa su i Srbi loše ispucali iz RPG-a, tako da se raketa odbila od asfalta u podvozje oklopnjaka i tamo smo imali nekoliko ranjenih. Njih je trebalo otići spasti. Ja se sjećam, u tom trenutku sam bio u Topuskom. Na Motorolu sam dobio hitni poziv, očito je bilo po nervozi u glasu, dok brzo, imamo ranjene. I scena koja je tada desila me zapravo pratila cijeloga života. Ja sam u Topuskom zarobio, da ne kažem ukrao, potpuno novo sanitetsko vozilo, potpuno opremljeno sa svim što je potrebno za hitnu medicinsku pomoć. I ono što se desilo, znači sa svojim vozačem, sad to je bio mladi Tomislav, 19 godina, dečko iz Ogulina. Imao sam još i 2 dečka u pratnji sa oružjem. Krenuli smo po toj cesti tražeći gdje je oklopnjak pogođen. I ta scena, kada čujem sve jače puščanu rafalnu paljbu i naši dečki koji su sa strane ceste u grabama i rukama mi pokazuju samo naprijed. Mislim, da, samo što sam 2 metra iznad vas. I u jednom trenutku vidim naše dečke kako pucaju preko ceste. Vidim kako pršti asfalt sa druge strane ceste od pucanja. Ja zgrabio sam pušku, uzeo sam 2 liječničke torbe, kao da odjedanput auto se počeo, pali smo s ceste. Pali smo na bok u nekako grmlje, pogledam prema naprijed, Isuse dragi, već mi pogodilo Tomislav, vozača mi nema. Ispalo da je Tomislav 200 metara ranije kad je čuo pucnje, samo iskočio iz auto i pustio auto, neka ide. Sad iz tih kupina smo se mi nekako morali izvući. Prvo smo imali ranjenoga na cesti, to je bio jedan kršni Karlovčan koji je, vidim da je davao znakove života, međutim nije se mogao ni pomicati, nije se javljao na pozive. Sad što napraviti, a ovi pucati preko puta, u ušima ti gori sve. Sad se sjetio američkih filmova, dečki, pokrivajte me. I sad bacim pušku, bacim torbu, ne treba mi, samo će mi smetati. Dođem do njega, imao je vjerojatno dvostruko više kilo od mene, kako ga sad povući? Ne možeš se ti sada onako dići, pa pete se povući, pa ga izvući. Ja sam se nekako podvukao pod njega i takav otpuzao s njim. Kako nas u tom trenutku nijedan metak nije pogodio, meni dan danas nije jasno, jer ja sam jasno gledao komade asfalta, betona kako lete kod nas. On je imao jednu dosta ružnu ranu na donjem dijelu leđa, imao je ranu na trbuhu. On se izvukao iz toga. Mi smo njega uspjeli izvući. Sanitetsko vozilo je bilo u grabi, tako da smo se snašli na način da smo uzeli Ladu Nivu, pobacali sve stvari iz nje, njega otrpali i pravac za Viduševac gdje je bila drugi ešalon kao ratna bolnica na Viduševcu i on je bio dobro, on je bio spašen. Onda je trebalo otići do samoga Bova, do oklopnjaka, gdje nam je ležao ranjeni vozač. Ante Čarapović je bio moj prvi teški ranjeni. Oko njega on je ostao, nažalost, bez potkoljenice. To je bila najteža rana do tada koju sam vidio, on smrska na potkoljenice, već muhe u njoj. Vidio sam da od te noge neće biti ništa. Nekako smo to uspjeli skupiti sve u zavoje, naravno da nismo radili nikakve druge zahvate, venski put, dati mu nešto protiv bolova, infuzija mu dati, međutim kako ga prenijeti sada. Mi smo se, da bi došli do njega, prvo smo morali riješiti zasjedu, ali tih par četnika smo lako riješili. Antu smo potrpali u nekakvog fiću, jer smo isto pobacali siceve sve van. I Ante je dobro, on je živ, bez noge nažalost ostao, ali čvrst momak, uspješan i evo i danas smo dobri prijatelji. Sad smo se vratili nazad, sretni što nitko nije poginuo i kad neko postavio pitanje, dečki, gdje su koferi sa lovom? Došla nam je prva plaća u kešu za cijelu bojnu. Sad se sjetim, majko moj, pa ja sam sve iz Lade Nive pobacao van. Ajde se vraćaju sad 3. put među četnike tražiti plaću. Nađemo mi plaću, a onda se sjetimo, dečki, ali na Bovu je protuavionac, pa smo otišli još i protuavionac skidati. Na kraju dana smo bili zadovoljni,
cijelom akcijom jer nitko nije poginuo, spasili smo sve dečke, spasili smo plaću, spasili smo protuavionac. I to je bilo ono prvo vatreno krštenje gdje stvarno osjetiš doslovno kako ti zuje pored tebe, kad vidiš kako se zabija pored tebe, a opet te dragi Bog sačuva pored toga. Prvo ranjavanje je bilo krajem kolovoza, kad smo imali veliki napad na drugoj strani obrane Topuskog u Velikoj Vranovini, kad sam dobio poziv na motorolu kako imamo ranjene. I sad opet u Velikoj Vranovini, Velika Vranovina je velika. Opet, gdje je ranjeni, samo tamo odi. I sjećam se kako smo išli iz pojedine šume po jednom šumskom putu. Odjedanput je metak kao da mi netko pored uha puknuo, rasuo se prozor suvozačevog mjesta, pogodilo me po koljenu, nije to sad nešto strašno, bilo me to zapeklo, hlače, koža i tako. Metak se rasuo na mom koljenu i na tom staklu i zašpricalo vozača po trbuhu, tako da su to srećom bile brojne, ali površinske ozljede. Sad, opet kako si čovjek to zamisli kad nisi profesionalni vojnik, godinama, desetljećima, ja se bacio van, kako je vozač stao sa autom, ulovio se za trbuh, ja sam bacio se van, ispraznio 2 okvira u tu šumu, ostao bez jednog metka naivno, a ispred nas 10-15 metara je ležao Miro Abramović, on je imao onako rafal preko trbuha i prsiju. To je bilo jedno teško spašavanje. Meni to bilo kao u snu kada pokušavaš trčati, a olovne noge i ne daju ti trčati. Ja sam stalno čekao doće metak. Međutim, uspjeli smo se spasiti. I sad prebacim se na recimo 10 godina, 15 kasnije u Topuskom. Bila je godišnjica obrane, HVIDRE, više se ne sjećam čega bilo. Sjedim ja tako sa nekim dečkom, onako malo punašniji, veći trbuh imam. I samo da ne znam ga, ali idemo si malo pričati, kaj je debeljka, daj red, šta je bilo, ja sam Bruno Škurla. I samo je prepričavam cijelu tu priču, a njemu vidim onak suzu u oku, Bruno, pa to sam ja, Miro Abramović, mene si spašavao. Tako nakon 15 godina smo se našli, to je onda ona situacija kad se muški tak grle i ljube, bilo je zapravo jako emotivno i nakon toga smo se ponovo zbližili, to je bilo jako dobro. Drugo ranjavanje, Bosanska Posavina. Pad Topuskog sam izuzetno teško doživio, to je meni bio osobni poraz i meni se svijet raspadao, a naročito u situaciji kada je još palo sve do Kupe. Kada je Viduševac pao, tamo smo imali teške bitke i to je nažalost palo. Tamo je bilo već dosta ljudi, međutim krenuo je val padanja položaja i to je već bilo jako teško zadržati. Objektivno nije se imalo i sa čime braniti. Kad smo imali tenkovski napad na Viduševac, doslovno ga nisi imao čime braniti. Sa nekoliko kvalitetnih proturaketnih, znači raketnih protuoklopnih sredstava, to bi se sa položaja na brdu lako držalo, nisi imao sa čime. Ja se sjećam kad smo dobili prvi minobacač, on je bio bez nišanskih sprava. Gađaš glinu, ne pogodiš glinu. Topusko je palo, izuzetno teško sam podnio, došli smo u Karlovac, područje je bilo toliko teško zabraniti. Gdje god se okreneš na rubu Korane, u samom Karlovcu, u centru Karlovca još bilo puno vojske, puno momaka izginulo. Sjećam 4 momka koje su poginulo tamo u centru grada, kraj vojne koja se zvala Vojna bašta. Njih 2-3 dana nismo mogli izvući od snajperi. Ja recimo u Zagrebu, dobro malo što sam bio u Zagrebu, snajperiste nisam doživio, ali u Karlovcu su radili kao na streljani. Par puta smo ih doslovno, čak i ja, išli loviti po kućama, ne bili ih maknuli iz zgrada. U to vrijeme, krajem studenoga, pao je Vukovar. Isto je pao i Slunj. Teška je situacija bila na Turnju. Turanj je prijetio padom, tamo je nekoliko naših dečki strašnih izginulo. Nekako smo to spasili i moja je nekakva satisfakcija i sreća i ono što me podignuo je bila akcija Farkašić, gdje smo uspjeli Srbe maknuti, prešli smo na desnu strane Kupe i odmaknuli ih praktički do Slane, Glinske poljane i to je dalje bilo moje dominantno bojište. Dok se to nije primirilo 1992. kada smo upućeni u Bosansku, znači na Posavsko ratište. To je još jedan teren koji si doživljavamo onako kao očinski, kao materinski, jer to su mi, kad smo došli dolje, Derventa je već bila pala. Mi smo ušli u Žeravac i tamo je, znači prijetilo nam je okruženje, od tamo smo se morali povući nakon 2 dana,
tamo isto bilo situacije gdje sam spašavao dečke, dok je mitraljez kosio travu. Domaći dečko je dobio metak u glavu, ja isto ne znam kako je on preživio to. Njega smo spasili, dosta je dugačak put bio do Slavonskog Broda, ali opet, dragi Bog, to nekako napravio da smo preživjeli. I onda smo se ustabilili u Novom Selu. Novo Selo nam je bila baza i dobro smo se tukli ostatak 7., 8., početak 9. mjeseca, međutim onda je nažalost spalo Bijelo Brdo, selo iznad Dervente, i onda smo zapravo vidjeli da to nećemo moći održati, tim više što svaki put kad smo se vraćali na iste položaje, smo te iste položaje morali osvajati. Nakon 9. mjeseca počeli su gubici, a onda kako su se Srbi usredotočili na to da osvoje cijeli džep, onda su počele bitke koje su bile zastrašujuće, a u to vrijeme nama je još uvijek falilo oružja. Ja sam sa sanitetom bio kraj minobacača naših i stalno je falilo tih mina, nikada nije bilo dovoljno. Kako je to sve krenulo, na loše, zborište je bilo palo, mi smo išli loviti njihove tenkove koji su bili u tom zborištu kojem su mi prije bili. Raketaši su bili 150-200 metara pored nas, ja sam bio sa inženjercima koji su bili katice za sve, ja sam bio sanitet, nekoliko i bolničarki i vozači su bili sa njim, imali smo nekoliko zarobljenika koji su nam nosili te fosne da možemo premostiti te nasipe, izmučiti umjetnih ribnjaka. I mi smo stalno slušali te tenkove, stalno smo se nadali da će izaći, da ih naši raketaši mogu oboriti. I u jednom trenutku pala je nasred tog ribnjaka mina. Kako to bilo onako vlažno zemljište, ta mina ona eksplodirala, ko jače petari. Bili smo u fazi kad smo već malo izgubili nekakve i osjećaje i smijali smo se tome. Mi smo znali onako trčati po nasipu usred bijelog dana kad su snajperi radili, Čedo, tu sam. I to je loše bilo. U jednom trenutku imao sam to kao da nam je svejedno što će se desiti. Ta mina je bila pala. Ja sam bio, sjećam se, na vrhu tog nasipa tog ribnjaka, bilo nas je puno, bio je zapovjednik moje bojne, bio je zapovjednik Bosansko-brodske, imali smo, kažem, puno nas je bilo koji smo bili tamo u pratnji, odjedanput je pala mina, koja isto nije bila glasna, ja sam osjetio kroz zrak kako ona dolazi, ona me nokautirala. Ja sam puno pričao sa dečkima koji su bili ranjeni, par dana prije toga naš Medo je stao na paštetu, ostao bez stopala, i dok se njemu to tak zamatao, se skupa morfije, venske putove, infuzije. Medo, kako je to? Reci mi, jel te boli? Ma ne, dok, ono me je to bacilo u zrak, malo me ugruvalo, ovo tebe je sad samo tako malo žari. Mene bome opalilo u glavu da sam ja skoro bez svijesti ostao, a par dana prije toga sam izvlačio jednog momka koji je bio vozač. On je došao sa 137. brigadom Dugoreškom, od nekud me znao, dok je bi mogao otići tamo na prvu liniju, vidjeti kako to izgleda. Dobro, Krešo, ajde, baš sad idem tamo na taj obotni kanal, odi sa mnom i kao za vraga, ovi su počeli pucati iz Praga. Praga je znači protuavionski top, 20, 30, 40 i pucali s rasprskavajućim minama, granatama koje gdje god pogodi, dobro pogodi. Znači, ti naši rovovi su isto ukopani u nasipe, bili su na rubu šume i gdje god je to eksplodiralo, dobro je puklo. I sad pokriješ se po glavi, pancirka, kaciga, moliš Boga da te ne pogodi negdje drugdje. To se nakon par minuta zaustavilo i čujem ja, Krešo plače. Krešo, šta je bilo? Ravno u oko, nema oka. I sad brzo morfi, zamotaj glavu, izvlači ga. I sad kad smo se izvukli, vukući ga po zemlji, nakon 200-300 metara, dok nismo došli blizu auta, Krešo mi plače. Pa dobro, Krešo, šta je bilo? Ili te još boli? Da ne, da što će mu mama reći kad dođe u Karlovac bez oka. I sad ja ležim na onom nasipu i mene ipak pogodilo. Me to do tada izgledalo nevjerojatno, unatoč ovoj ogrobotine koja je bila u Topuskom. I pogodilo me ravno što će meni mama reći kad se vratim. I još si mislim, pa koja je to vražja sreća, ono kraj kacige i pancirke ravno u oko. I nitko me, jedno oko, u lijevo oko me gore. Dvojica ranjeni oka. Ovo je bio u prethodnoj akciji prije par dana i onda mi je došlo prvo na pamet što će meni mama reći kad se vratim bez oka. I još si mislim, pa šta je sad ovo hrpa ljudi ovdje pored mene, nitko me ne želi doći pogledati. Sad ja nekako se uspijem onako malo pridići, vidim da na lijevo oko ništa ne vidim, krv, sve, imam što vidjeti ispod sebe. Znači, zapovjednik moj bojne
opet oko, cijela lijeva strana tijela, zapovjednik Bosansko-Brodske curi mozgovina, moja bolničarka vidim da leži, izdiše, širom otvorene oči, gotovo, pogledom i jedan jedini geler u prsa i ravno u srce. To jutro je netko pancirku ukrao. Božo leži pored nje, inženjerac, vidim da je mrtav, ne vidim ništa, okrenem ga, nema leđa. On je jedan Srbin zarobljenik, njemu je prelomilo natkoljenicu, on je vrištao i to sigurno je bila bol. Đuro moj, isto inženjerac, njemu je prelomilo nadlakticu, na malo kože, malo mišića je visila ta ruka, on je vrištao u bolima i tek kad se on ne svijesti mi dao malo da dođem k sebi, jer to me najviše unezvjerilo. Stanko leži na zemlji, onako rupa u vratu, samo me slijedi, očima me onako slijedi i u strahu, u svemu. Ja sad pogledam gdje su moje liječničke torbe, našao sam samo ručke, ništa više. Ja sam imao nešto morfija, tih ampula i gala po džepovima od hlače i sva sreća ostala je cijela Motorola i to sam uspio dozvati i raketaše, a i pomoć nek se spremi tamo traga. Nošenje tih ranjenih i mrtvih je nešto najteže čemu sam bio izložen u životu. Vrijeme nam nažalost curi. Kratko ću zamoliti samo osjećaj, imali smo te teške borbe u početku bez oružja, bez svega, Oluja, kad ste išli u Oluju. Kakav je osjećaj bio? Vraćate teritorije izgubljene i... 1993. sam dobio specijalizaciju u bolnici Merkur, krenuo sa specijalizacijom, bio sam u kontaktu sa svojim dečkima cijelo vrijeme jer ja sam u duši dan danas grom. Kad je teško sam podnio, najveći dio brigade nije sudjelovao u Bljesku pa mi je onda nekako lakše bilo, ali kad sam dobio dojavu da će se krenuti u Oluju, ja sam to vrijeme bio na ljetovanju sa suprugom i sa djetetom. Dogovorio sam se sa zapovjednikom da on meni dao do znanja kada će se kretati, a malo sam se zlagal doma da sam mobiliziran u sanitetski stožer. Dan prije Oluje sam kitnuo doma, sva oprema je bila u podrumu, pridružio se dečkima i problem je bio u tome što je to postala normalna, organizirana vojska. Ja sam veliki problem napravio svom zapovjedniku kad sam došao kao dragovoljac, jer toga u Hrvatskoj vojsci nije postojalo. On imao odgovornost za mene, a da nigdje nisam zaveden. Dobro ispod. Ja se sad sjećam tog, ne prvi dan Oluje je bio težak, tu smo imali i ranjenih i poginulih, vrlo stresno. Ja se sjećam na večer kad sam došao u Sisačku bolnicu sa dečkom koji je očito imao vrlo tešku psihičku reakciju. On misli da ima infarkt, a vidim da se sav tresao. Njega sam morao odvesti u Sisačku bolnicu da smirim dečke oko koji su i plakali za ovima koji su nam poginuli. Nazvao sam materu da zna da je sve u redu. Mama je bila presretna zato jer su vijesti stizalo, oslobođeno krenulo, probili smo, a Sisačka bolnica je bila do ovdje u mrtvima, ranjenima, krvi. Jako mi je teško to bilo gledati. Međutim, drugi dan kad smo krenuli prema Peckom i Luščanima, i to je ono čega ću se sjećati i sad se naježim kad se sjetim, nekako sam se obrao sa izviđačima i tenkovima kad smo išli prema naprijed. I na toj velikoj livadi, na tom velikom polju između gore, sela Gora, prema Peckom i Luščanima, ja okrenem se prema nazad i vidim na stotine jednako obučenih u kevlar kacigama, jednako naoružanih dečki, tenkovi sa jedne i druge strane. Ja tako nepobjedivo se u životu nisam i neću se više tako osjećati kao tada. Evo za kraj, da li si sretan kad vidiš naše mlade, kako cijene Domovinski rat, kako cijene tu žrtvu koju ste vi podnijeli za domovinu? Djeca će cijeniti tu žrtvu samo koliko ih naučimo, to im neće doći samo po sebi. Neko vrijeme zapravo sam dosta dugo bio malo i sjetan. Kad vidim i naše obljetnice, ja se uvijek potrudim pokušati i svoju djecu, pa ne bi tata danas, pa danas je vruće, danas je hladno i tako. Međutim, evo sad u prilici sam doći sa koncerta koji je bio neki dan gdje su pretežno mladi bili. Znači 500.000 ljudi gdje ja sam očekivao da će biti oko staraca poput mene u svojim matičnim majicama, udruga svojih gromova, tigrova. Bilo je hrpa tinejdžera, djece ogrnutih u hrvatske zastave, u majice njihovih očeva. To je ono gdje kada sam shvatio što zapravo Hrvatska je i u datoj situaciji da bi ponovo bilo sve isto. Evo, doktore, hvala vam što ste stvarali ovu državu. Hvala vam što ste spašavali ljude, svoje suborce. Hvala vam što ste spasili i mene unatoč, sjećate se i sami da sam i ja bio na putu prema gore. Evo, hvala vam za sve što činite i danas dan za druge. Evo, hvala vam na pozivu. Bilo mi zadovoljstvo.
Evo, hvala vama, dragi gledatelji. Imali ste prilike čuti jednog od heroja Domovinskog rata. Dolaze naši blagdani, proslavimo ih onako kako to priliči i uvijek imajmo neki pijetet prema onima koji su stvarali ovu državu. Hvala vam, vidimo se.